Dobar dan još jednom. Dobrodošli na online konferenciju Zajedno smo jači. Poštovani sudionici, govornici i svi koji nas pratite na svojim ekranima, veliko mi je zadovoljstvo pozdraviti vas u ime Agencije za mobilnost i program Europske unije. Današnju konferenciju posvetili smo završetku programa Erasmus Plus i Europske snage solidarnosti. Posebno mi je zadovoljstvo na početku današnje konferencije proglasiti pobjednike ovogodišnjeg natječaja za najuključiviji projekt programa Erasmus Plus i Europske snage solidarnosti. Erasmusevci od malih nogu, a to je stoga jer sam ja odgojiteljica u dječjem vrtiću Varaždin, a moja odgojno-obrazovna skupina su leptirići. Ja sam Danijela Drandić i voditeljica sam programa Reproduktivna prava u udruzi Roda, roditelji u akciji. A vrijeme je za pitanja i odgovore uživo. Trebaju se poštovati rokovi i važno je da svaki dio, znači svaki tim odradi svoj posao kako treba i na vrijeme. Objema puno uspjeha u daljnjim projektima i provedbama. Pozdravljam vas za ovu priliku. Hvala, pozdrav! Hvala, doviđenja! U projekt smo do sada uključili 28 općina, gradova i županija iz cijele Hrvatske kako bismo pridonijeli jačanju kvalitete rada s mladima kao sastavnog dijela lokalnih politika za mlade. Znači, svi vi koji sudjelujete u konferenciji možete igrati i kviz. I pobjednik našeg kviza osvaja ovaj prekrasni električni romobil. Velike čestitke Jeleni Šarić-Posavec. Uspjeh je velik jer je igralo 94 vas, tako da svaka čast, Jelena. Želim isto tako iskoristiti priliku i zahvaliti svim svojim kolegama iz Agencije za mobilnost i program Europske unije na predanom i marljivom trudu kako bi današnja konferencija bila moguća. I vidimo se u nekakvim novim izazovima. Pozdrav svima!